Dobar dan svima, gdje god da se nalazite u ovom trenutku u vremenu. Evo, početak jednog novog razdoblja, početak jedne nove godine. Došla nam je i 2023. I neki dan sam pročitala jedan zgodan post od Čitaj knjigu od Alice Marić, koja je napisala koja je vaša riječ za 2023. godinu. I onda sam negdje odmah osjetila da je moja riječ za 2023. godinu ljubav. I danas na Instagramu gledam videa i pogledam video od Jay Shettyja koji me zapravo nekako podsjetio kako bih mogla još više prakticirati ljubav u svom životu. I onda je rekao da kada se god nekog sjeti, kada mu dođe u njegove misli, da onda toj osobi iz srca pošalje ljubav i da joj samo napiše, bez obzira na to da li će se čuti, da li će se vidjeti, evo, danas si mi u srcu, danas mislim na tebe, danas ti šaljem ljubav. I to je zapravo jedan jako lijepi način na koji mogu još više živjeti tu svoju riječ u 2023. godini i još više ju na neki način integrirati u svoj život. I zaista sam si rekla da ću pokušati sve odluke u ovoj godini donositi iz ljubavi i kada odlučujem nešto da ću se pitati što bih odlučila ljubav. Pa evo, ovim videom želim potaknuti i vas da možda nađete neku svoju riječ za ovu godinu, da isto tako vidite kako ju možete integrirati u svoj život. I ono što sam još htjela podijeliti s vama danas, a što mi je nekakvo iskustvo 2022. godine, koje je jako dobro utjecalo na mene, je to da sam uspjela uroniti u svoj mrak i prigrliti svoju mračnu stranu, jednako kao svoju svjesnu stranu. Rekla bih da sam dugo bila svjesna te svoje mračne strane, svojih sjena, ali da se nisam baš imala možda snage uvijek nositi s njima i često sam bila sam svjesna, ali bih to nekako stavila na ignor, jer radije ne bi ulazila u to i prčkala po tome. I onda sam sa brojnim ceremonijama, brojnim praksama zapravo spoznala da bez te svoje tame ne mogu biti niti svjetlo. Da bez te svoje tame ne mogu biti cjelovita. I uistinu sam uspjela kroz tu tamu zavoljeti cjelovitost sebe, sveukupnost sebe kao ljudskog bića. Jer da nema te tame ne bih znala ni svjetlo. I u tom trenutku kad sam to prigrlila potpuno, ali uistinu prigrlila kao što majka grli svoje dijete, se dogodila i ta jedna viša razina ljubavi prema meni. Počela sam samu sebe poštovati više, cijeniti više. Počela sam nekako donositi bolje izbore za sebe, odnosno
još uvijek imam periode kada me obuzme ta matrica i taj 3D svijest i kada ne donosim odluke koje jesu za moje najviše dobro, ali i tada sam svjesna toga. I iako se ponekad ne mogu zaustaviti, ipak sam svjesna toga da to nisu dobre odluke. Nevjerovatno mi je iskustvo prošle godine da sam ja nisam pušila 11 godina. I prošle godine sam bila na jedrilici s prijateljima i oni su svi pušili one aparatiće Ajkose. Ja u jednom trenutku tako, ležerno, ljeto, relax, cugica, ples, kažem, ajde mi daj da probam tu jednu cigareticu. I probam jednu i to je bio početak novog perioda pušenja u mom životu. I hoću vam reći da sam pušila od 6. mjeseca do 26.12. ove godine, Ajkos i Hice, i stalno sam negdje ume osuđivao, kao kako sad ti sa svim praksama koje radiš, sa svemu što učiš ljude, šta ti sad to treba, čemu te to uči, kako to da si se opet nakon 11 godina nepušenja vratila tome. I sve dok sam se borila, znači čem pružamo otpor, to opstaje u našem životu, jer to je ta moja mračna strana. Gle, propušila sam opet, mogu to ili prihvatiti, prigrliti ili biti u otporu. Što sam ja više bila u otporu, ja sam i dalje pušila i nisam mogla ostaviti taj Ajkos, iako sam znala da to nije dobro za mene, da mi to ne treba. Svi moji najbliži ljudi su rekli, Mirna, to nikako ne ide s tobom i s onim što ti živiš. Znam da ne ide, ali evo, jednostavno je bilo tu. I 26.12. Nakon koncerta Zdravka Čolića, prijateljice, ja sjedim u autu i ona mene pita, pa dobro Mirna, zašto ti pušiš? I ovako sjedim i kažem, ja znaš šta, ja ti toliko uživam u tome. Ja zapravo uživam u tome što nije dobro za mene. I ja vam nakon tog koncerta dođem kući i nešto mi se pokido taj aparatić. Ja to uspijem popraviti i kao krenem zapaliti cigaretu i u tom momentu mi dođe to kako sam si priznala zašto pušim i kako sam prigrlila da ok, pušim, uživam u tome. I uzmem taj aparatić i bacim ga. I evo, prije ponedjeljka, prije 1.1. na 26.12. na Štefanje ostavim Ajkos i Hice. Tako da, zapravo, kroz to grljenje naših mračnih dijelova i kroz potpuno prihvaćanje naših mračnih dijelova, oni više ne upravljaju s nama. Želim vam jednu svjesnu, prisutnu godinu. Želim vam da vam dođe sve ono što je za vaše najviše dobro i šta god da to je, da to prigrlite i prihvatite, da je to baš ono najbolje za vas i da je sve tako kako uistinu treba i biti. A ja vas grlim, ljubim i volim gdje god da jeste.